Moje ime je Ante Zgurić i poučavam etiku, filozofiju i logiku u Pugu. Predstavljam vam novu staru radionicu na kojoj ćemo se družiti ove nastavne godine. Pitate se o čemu se radi? Svi znamo ponešto o svijetu, društvu, o zajednici u kojoj živimo, no neke stvari uvijek možemo bolje razumjeti. Da bismo to učinili, trebamo jasnije vidjeti svijet i probleme kojima smo okruženi i napraviti malu promjenu, koja uvijek može biti promjena nabolje. Pomozite potrebitima, organizirajte se kako biste pomogli osoba s poteškoćama u razvoju, promičite ljudska prava i zdrav način života, te osvijestite druge o dobrobiti okoliša u kojem živimo, ili jednostavno podignite komad plastične ambalaže s ceste. Ove godine poseban fokus će biti na suradnji s Centrom za odgoj i obrazovanje Tuškanac, koji pruža pomoć djeci s intelektualnim teškoćama. Ove godine ćemo tijekom radionice posjećivati navedeni centar, te ćemo i mi pomagati djeci kroz razne kreativne sadržaje, glazba, ples, igra, te ostali oblici potpore koji će učiniti djecu sretnijom. Dakle, djelujte, pomažite, jer pomoći nekome znači učiniti dobru stvar, ali pomagati nekome znači biti čovjekom. Radionica za bistar pogled, novi pogledi. Čekaj, a miceki? A kakvi miceki? Mjau, mjau. Mjau, mjau. Mjau, mjau. Miceki iz centra.